čuli smo predsjednika Joe Bidena koji je rekao da je razgovarao sa svim saveznicima pojedinačno, da su zapravo stavovi ujednačeni, da svi razmišljaju isto. Onda čujemo predsjednika koji kaže to apsolutno nije tako. Čuli smo sad i odjek svjetskih medija, zapravo ne samo svjetskih medija. Koji je službeni hrvatski stav? Možete li sad reći zapravo konkretno? Ja mogu govoriti na hrvatske vlade, dakle stav koji je jasan, jednoznačan, čvrst, nepromjenjiv već godinama, kada je riječ prvo o tome da uz situaciju u kojoj sada se nalazi Ukrajina, u kojoj postoji napetost na njenim granicama, u kojoj činjenica imamo okupirana područja već skoro 8 godina, gdje je temeljna pozicija Hrvatske poštovanje teritorijalnog integriteta cjelovitosti Ukrajine, davanje prioriteta sa svim mogućim iskustvom koje imamo na diplomaciju i na mirno rješenje sukoba, na deeskalaciju trenutne situacije u pogledu napetosti koje postoje i na suradnju sa našim partnerima, sa partnerima unutar Europske unije, sa partnerima unutar NATO-a. Prema tome, politika koju vodi vlada je prvo u hrvatskom nacionalnom interesu, to je prvi jedan. Dva, ta je politika principijelna, dakle ona se drži nekih temeljnih načela i postulata, hoćete međunarodnog prava i međunarodnih odnosa, a da ne govorim o sličnostima situacije u kojoj Hrvatska bila 90. godina, kada je dio njenog teritorija bio okupiran, kada smo isto tako tražili prijatelje, partnere i saveznike i za razumijevanje da nemamo situaciju primjerice kakva traje na Cipru, sada već skoro 47-8 godina, nego da mirno reintegriramo teritorij gore u hrvatskom Podunavlju, što prije. Hrvatska u tome uspjela. Dakle, to je naša dodana vrijednost u pogledu iskustva u tom trenutku kao primatelja sigurnosti. Mi smo bili primatelj sigurnosti sa mirovnim operacijama Ujedinjenih naroda u hrvatskom Podunavlju i ta iskustva svo ovo vrijeme, želeći mir, želeći dobro, želeći nastaviti prijateljske partnerske odnose sa Ukrajinom, a uz to razvijati i normalne odnose sa Rusijom. Dakle, kad gledate naše kontakte, mi smo agilni. Ja sam bio u Kijevu, ministar Grlić Radman je prije nekoliko dana bio u Moskvi i uloga Hrvatske je konstruktivna da podijeli svoje iskustvo koje može a. prevenirati daljne sukobe, b. smanjiti tenzije, tri, podijeliti iskustvo koje iz našeg puta treba biti put rješenja.